Tvrtka Superključ d.o.o. osnovana je 2012. godine s ciljem ponude kompletne opreme za vrata vrhunske kvalitete. Superključ nudi vam sve oblike rješenja za vrate, bez obzira jesu li to protupožarna, evakuacijska, akustična, protuprovalna ili dimno nepropusna vrata. Superključ je tvrtka koja postoji 7 godina na tržištu. Tvrtka je podijeljena u dvije divizije, maloprodaja i veleprodaja. Maloprodaja djeluje mikro, znači zadovoljava potrebe, odnosno okoline gdje djeluje. To je grad Samobor, nalazi se u ulici Ljudevita Gaja 62A. U svom maloprodajnom prostoru Superključ nudi usluge izrade ključeva i pečata, graviranje, brušenje svih vrsta noževa i alata, te bogati asortiman proizvoda. Od nas u našoj maloprodaji kupac može napraviti ključ za kuću, znači za stan, za auto, sve vrste ključeva koliko nas možete naći. Evo, ključ je gotov. Ključeve izrađujemo brzo, efikasno i kvalitetno. Ujedno tako i radimo graverske usluge, imamo CNC graviranje i lasersko graviranje koje je uglavnom namijenjeno za neke manje serije, odnosno da se prilagodi potrebama kupca. Znači možemo napraviti bilo kakvu nekakvu pločicu, da li je to nekakav privjesak, da li je to neki natpis, sve što je vezano gdje hoćete u principu personalizirati taj nekakav svoj proizvod koji ćete pokloniti nekome. Uz to nudimo i uslugu u gradnje, opreme za vrata, znači ako treba nešto popraviti na vašim vratima, cilindar, kvaku, pumpu, sve što se nalazi na vratima. Superključ može se pohvaliti s preko 10.000 ugrađenih proizvoda diljem cijele Hrvatske. Veleprodaja je više orijentiranja na proizvođače, na industriju. Specijalizirali smo se za specijalna rješenja za vrata, kao što su požarna vrata, kao što su sigurnosna vrata, dimno nepropusna itd. Uglavnom, tržišna niša su nam specijalni proizvodi za sama vrata. Surađujemo sa 10 njemačkih firmi, ujedno smo i njihovi glavni distributeri za područje zemalja u okruženju, a to znači broj i Sloveniju, i Hrvatsku, i Bosnu, i Srbiju. Posebnost tvrtke Superključ je i ponuda master key sistema. Uz veleprodaju i maloprodaju nudimo i izradu master key sistema, što znači da sa jednim ključem možete otvarati više vrata i to u dva aspekta. Sigurnosni aspekt i otvorenog tipa. Što znači to otvorenog tipa? Otvorenog tipa znači da ključ se može kopirati bilo gdje. Uglavnom kada nudimo i savjetujemo naše kupce, uvijek im preporučujemo taj zaštićeni ili sigurnosni profil, jer time dobivaju i dodatne benefite kasnije, što znači izradu ključeva putem koda, znači svaki ključ je originalan, može ju nadograđivati i tu smo se jako dobro razvili, odnosno dosta smo investirali u tom smjeru. Tako da smo specijalisti za izradu master key sistema. Više informacija o samim proizvodima možete pronaći i na internet stranicama tvrtke. Na našoj internet stranici www.superključ.eu možete naći sve naše proizvode koje imamo u našem portfoliju. Vezane su za naše partnere, znači uglavnom su to, odnosno 100% su njemački proizvodi, jer smo vezani za njih. Proizvodi se odnose znači na vrata, svu opremu za vrata, znači od kvake, cilindra, panta, nekakvog pametnog rješenja, znači te nekakve mobilne aplikacije da vam otvori vrata, do nekakvih specijalnih rješenja kao što su ta požarna vrata, dimno nepropusna, RTG, do jednostavnih rješenja. Naravno, vrlo rado ćemo i odgovoriti na vaš poziv. Možete i poslati nekakav upit putem maila i u što kraćem roku ćemo odgovoriti. Zato sljedeći puta kada izgubite ili strgate ključ, zapitajte se nije li vrijeme da probate i Superključ.